Svi na podovo je privatizacija. Bog, domovina, nacija. Svi na podovo je privatizacija. Napravite mjesta za obitelji 200. Bog, domovina, nacija. Svi na podovo je privatizacija. Bog, domovina, nacija. Svi na podovo je privatizacija. Napravite mjesta za obitelji 200. Bog, domovina, nacija. Svi na podovo je privatizacija. Bog, domovina, nacija. Svi na podovo je privatizacija. Napravite mjesta za obitelji 200. Bog, domovina, nacija. Svi na podovo je privatizacija. Bog, domovina, nacija. Svi na podovo je privatizacija. Napravite mjesta za obitelji 200. Bog, domovina, nacija. Svi na podovo je privatizacija. Bog, domovina, nacija. Svi na podovo je privatizacija. Napravite mjesta za obitelji 200.